високе godine dobili udruga Mađara 9 trofej fair play koji se zove tu Ivanović 3. Dakle, molim direktora Hrvatske radiotelevizije, gospodina Kazimira Bačića, da uruči Krhada trofej fair play lomcima iz Bjelovara. Hrvatske radiotelevizije, gospodin Kazimira Bačića, sad će uručiti trofej fair play momčadi Argonaut iz Bjelovara. Evo i pozdrava sa predsjednikom udruge Lađara, Lukom Oršovićem. Još jednom pozivam gospodina Kazimira Bačića, direktora Hrvatske radiotelevizije, da nam se priduži ovdje kod mjesta za dodjelu priznanja, kako bi uručio trofej fair play momčari Argo Bjelovar. Inači imali svjetske kada Argonauti na maratonu Lađa, oni su prva momčad izvan Doline Neretve koja je poharala tada Neretvu, su imala veliki štit prije za domog broja i bila je ona nezaboravna muša. Evo vide, i ravnatelj stigao je i sad ćemo dijeliti nagradu. Čekaju već Bjelovarci. Evo, ove godine je prvi puta i Hrvatska radiotelevizija napravila izravni prijenos. Cijelo je priče. Nadam se da ste bili zadovoljni cijeli gledatelji. Sljedeće godine još će biti bolje, ali vjerujem da ste i još imati sajta osnovu dvije funkcije javnog sportskog turističkog kanala značanja da ih se vidi u Hrvatskoj, ali i na svim onim kanalima koji su izvan naše domovine. Još jednom čestitka Bjelovarcima, borili su se definitivno, dali su koliko su mogli, čestitka još jednom. Treće mjesto. Evo nam sada i treće mjesto, vidimo tu tradicionalno crvene dresove. Najbolje će biti u Metkoviću i mogu sada zezati sve ostale. Sveti Ilija Metković, prvi puta na postelju, dobit će sada i mali štit i medalje. Zaista čestitke tim mladićima, mi smo čuli nešto o njima u tom razgovoru, predstavili su se sami. Dakle, Sveti Ilija Metković, a njegovši imali štitor Metkovića su ovdje gospodin Nikola Dobroslović. Nikola Dobroslović, župan Dubrovačko-Neretvanski će uručiti sada zaslužene medalje i taj mini štit. Evo, broj 13 nije bio nesretan danas, da pače. Dakle, Gromčan je dao i mali štit u tajnom vlasništvu Lađarima Sveti Ilija Metković uručit će Župa Dubrovačkoj Neretvanski, gospodin Nikola Dobroslović. Dobro, sam se nećemo. Moramo malo pričekati da nam se i župa priključi. A da nam se i kompletira posada Svetog Ilije i još nam dolaze tu mladići, zaista jedna ekipa sa puno zajedništva i vidimo puno mladih veslača koji su kliknuli, da tako kažemo, i taj svoj sportski background pretvorili u treće mjesto na maratonu Lađa. Josip Mališić, njihov trener i on etnik, predsjednik udruge, gospodin Radu Obradović. Dakle, broća na medalje i mali štit u tajnom vlasništvu. Uručit će im naš župan, gospodin Nikola Dobroslović. Evo nam i župana Nikola Dobroslovića, sada medalje svima i onda... Dakle, broća na medalje. Mini štit. Evo, ajde, čućemo jedni kuran, neki kručaki. Pogledali smo njihova imena.
Zagramo ispratiti pljesko na Sedilija Metković, pa će normalno uručiti medalje za povarnostno drugo mjesto. A, upravo su mi iz Udruge Lađana Nerete javili, naglasili. Dakle, treće mjesto obronšena medalja, rekli smo Svetilija Metković. A prvo i drugo mjesto podijelit će se vesele članovi treće plasirane momčadi. Sada smo otišli malo dolje da se i ubrza to proglašenje, da stignemo na našu sljedeću emisiju. Evo vidim da su već i spremni tamo sedmi, spremni stavljena. Jako su zadovoljni i veseli. Kako se slavi za treće mjesto, pa možete zamisliti što će tek biti s drugim i prvim mjestom, to će tek biti fantastično. Sada nam dolaze i Lađari Zagreba, ali i Stabline zajedno. Koliko vidim, uskoro će biti i proglašenje. A prvo i drugo mjesto podijelili su Lađari Zagreba i Stabline. Dakle, na to je odluka prvog Lađara Meredve, pa volim sudetske organizacije sa nama je i predsjednik Udruge Lađara, dobijemo informaciju da su podijelili prvo mjesto. Tako je, sudačka organizacija je naknadno s njima pogledala, to se radilo malte ne u centimetrima. I donijeli su odluku, prvo mjesto dijele zajednički, drugoga mjesta nema. Znači to je jedna nova informacija, Zagreb je proslavio prvo mjesto, a sad će zajedno doći ovdje. Tako je, tako je. A dobro, kako su to ekipe primili, jeste im to prezentirali? Nije, malo su teško primili, ali pravila su pravila. A koji je razlog toga, možete imati? Pregled snimke. Znači, to je vjerojatno onaj trenutak kad su bili zajedno. Tako, tako. Suci su dali prednost Zagrebu, ali? Ne, istovjetno. Istovjetno. Znači, podjela nagrade. Dobro, evo ga. Sada smo, cijenjeni gledatelji, dobili novu informaciju. Koji do sada nismo imali, ali evo vidite i podijelili smo s vama. Dakle, naknadnom odlukom i pregledom snimke, Stablina i Zagreb su zajedno proglašeni pobjednicima. Eto, još imam dojam da još nije niti veslačima, to je jasno. Evo, sada tek neki dobivaju tu prvi puta informacije. Pa će zajedno... A kako će sada podijeliti štit? Da ga najprije ujeli Zagreb, a poslije toga Stablina. Dobro, evo i dobili smo i ovu informaciju. Ovo je prvi puta na maratonu Lađa da se tako nešto događa. Sudačka odluka,
u završnici, eto, promijenila je situaciju. Tako da imamo dva pobjednika u ovom trenutku. Dakle, Stadina, Marija Izdević, Nikola Radajac, Roman Stjepanović, Josip Šunić, Mišel Kupas, Tito Dijević, Ivan Šabija, Antoni Mihajević, Josip Uršić, Dragan Valjević, Josip Kuzman, Josip Boras, trener Ivan Šabija. Zagreb, Peta Kornjević, Ivan Novan, Boško Šutalo, Martin Papanč, Robert Kralik, Matija Rakić, Ivan Proleta, Lucijana Pežić, Ivana Iberajica, Donovljević, Josip Kaori i Dragan Pančić, trener Josip Kaori. Evo, to je ta situacija, uskoro očekujemo i veliki štit knjeza Domagoje. Tu je, evo ga, predsjednik Republike Hrvatske, Zoran Milanović, koji će imati sada dupli posao, jer će najprije predati jednoj ekipi, pa zatim i drugoj, koja će to podijeliti. Ovdje najprije ide Zagrebu. Skoro 30 kg teški štit, evo. A onda se vraća polako. Evo je Stobrine sa svojim istim štitom. I došli smo, cijenjeni gledatelji, do jedne zanimljive situacije. Ovdje prvi puta u povijesti maratona da imamo dva pobjednika. Još će se o tome govoriti sigurno, cijenjeni gledatelji. I razlabat će se ova odluka, ali definitivno je jasno da imamo dva pobjednika i da u ovim trenucima tako možemo i završavati prijenos. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović nije ovdje održao prigodni govor, dao je štitove najboljima i uputio se dalje. Sutra se očekuje i njegov dolazak u Sinj na 305. Sinjsku alku. Eto, cijenjeni gledatelji, mislim da možemo polako i završavati ovaj izravni prijenos. Više od 3 sata je već ovdje u programu i vjerujem da ste danas uživali ono što smo vam pripremili, a ovo jednog velikog obrata na kraju. Toliko za sada, uz ove kadrove slavlja, dvije momčadi, opraštamo se od vas sa cilja u Pločama. Doviđenja!